Velike promjene u životu uvijek teško padaju, a posebno kada se ne znamo nositi sa njima. On je najbolji kuhar među frizerima, a sve zbog toga što je u svom životu učinio veliku promjenu. Kuhinju je zamijenio frizerskim salonom. A evo i kako. Ideja za promjenom se desila kad sam bio u Njemačkoj. To jest odlučio sam gore da pređem, da živim, gore da radim. Pa sam se zaposlio kod prijatelja u kuhinji. I određeni period sam radio gore, jer sam vidio da to nije to, da me ne ispunjava dovoljno i odlučio sam jednostavno da se vratim u Sarajevo, to jest kući u Gradačac prvenstveno, i onda sam upisao akademiju, otišao gore u Beograd. To mi je bila životna želja od uvijek, negdje u podsvijesti, ta Panjković akademija, i gore sam otišao. Preselio se bukvalno u Beograd 7 mjeseci, bio na akademiji, ono, ostvario svoje snove i odlučio sam da se vratim. Dobio sam ponudu, bio u Beogradu, da ostanem, da radim 5 godina, ali me nije privlačilo u tom trenutku i donio sam odluku da se vratim u Sarajevo, da ovdje izgradim sebe, i tako je sve krenulo. Zamijeniti kuhaču sa mašinicom nije nimalo lak zadatak, ali je velika životna promjena. Jeste, totalni kontrast. Znači, nisam to nikad mislio da ću raditi, ali od uvijek su me nekako podsvjesno, negdje duboko u sebi sam, kad god sam išao u frizer, uvijek sam frizerima govorio kako da me šišaju, koje frizure, bukvalno ja sam njima govorio šta, kako, novitete, i uvijek me to zanimalo. Kada se odlučite za promjenu, vaš život dobija novu dimenziju, a same promjene u život donose mnoge stvari. Velike promjene prije svega i dobrobit, ono. Totalno mi se promijenio život, pogled na život, odluke neke koje sam donio tad, sad vidim da su to vrhunske odluke i svaki dan je sve bolji i bolji. Rad u kuhinji ili rad u frizerskom? Koje su razlike ovih zanimanja? Pa jedan i drugi posao jako odgovoran. Morate da brinete jako o detaljima, jer su detalji u biti najbitnija stvar u životu, barem meni. Znači, što se tiče same kuhinje, morate da pazite na svaki dio, na svaki segment dok kuhate, samim tim i na izgled tog tanjira kojeg ste iznijeti, i na ukus, naravno, tako i u frizurama. Važno je zapamtiti da nikad nije kasno i da već danas možemo napraviti nekoliko malih koraka zbog kojih ćemo biti ne samo sretniji i zadovoljni, već i zdraviji. Nije nikad kasno, ja sam sa 32 godine odlučio da budem frizer, znači nije kasno. Ja sam za godinu dana postigao nešto što ljudi radi 10-15 godina, ali samo donio sam odluku i držao sam se toga. I ono, rekao sam sam se, nikad nije kasno za promjene koje želiš, koje voliš, i mnogi su mi govorili, odgovarali, gdje ćeš sad, kasno ti je, to se radi u srednjoj školi, ide se na akademiju dosta ranije, uči se, treba vrijeme da se to nauči,